europski izbori 2024. predstavljanja kandidata poštovani slušatelji dobro vam jutro u našem programu vrijeme je za predstavljanje lista i kandidata za europske izbore sa mnom u studiju je mislav kolakušić nositelj liste pravo i pravda dobro jutro dobrodošli dobro jutro uh, gospodine kolakušiću vi ste u kampanji evo za drugi mandat u europskom parlamentu uh, što su najvažnije točke vašeg programa Pravo i pravda u ovom trenutku ima dva zastupnika u Europskom parlamentu i možemo reći da smo treća europarlamentarna stranka u Hrvatskoj, to su Ivan Vilibor Sinčić i ja. Ankete nam sad daju 4%, prošli put su mi davale 3,60, dobili smo 8, dakle ja vjerujem da ćemo nas dvojica ponovno biti izabrani u Europski parlament i da ćemo imati dva mandata. Što je naš glavni program i po čemu smo Ivan i ja bili prepoznatljivi ne samo u Hrvatskoj nego i u cijelom svijetu? Ivan i ja smo znači zajedno imamo pregleda nekoliko stotina miliona. Znači, naši govori, moj najpoznatiji govor, kada sam se obratio Macronu, imao 50 miliona pregleda, znači, ukupno na YouTube-u i ovoga, najviše je to u biti na TikToku i Facebooku. Zašto? Zato što smo mi govorili u Europskom parlamentu sve ono što mi mislimo i što misli većina građana koja štuje normalno i tradicionalno. Znači ono što je postojalo nekoliko tisuća godina, a prvenstveno zdrav razum u svakom pitanju. Znači, da li je to pitanje lockdowna, da li je bilo pitanje pandemije, da li je bilo pitanje rata u Ukrajini, mi smo uvijek zastupali zdrav razum i ono što nalažu činjenice. Ostali, nažalost, većina zastupnika u Europskom parlamentu, vi ne znate iz koje to stranke, samo znači prepričavanje jednih te istih rečenica. Znači ono što im njihove grupacije daju, oni to na traci njih 30-40 o svakoj temi pročita, a to je jednostavno nevjerojatno. Mi smo uvijek govorili, znači, konkretno važno i snažno o apsolutno svim pitanjima. I to ćemo raditi i dalje. U prošlom staziju bili ste neovisni, hoće li tako biti i u drugom mandatu i zašto? Pa najvjerojatnije će biti i dalje zbog toga što kao nezavisni smo imali puno veću priliku i mogućnost djelovanja i govora. Ivan i ja smo znači imali svaki po pet govora na sjednici, dok su naši kolege iz SDP i HDZ a možda jedanput ili na svakoj drugoj ili trećoj sjednici dobili priliku govoriti samo jednom. Znači omjer je pet puta smo mi više govorili nego naši kolege. A govor je ono što oporbeni političar ima znači govoriti i otkrivati detalje pojedinih zakona svaki zakon se može nazvati a to je zakon o zaštiti ovih ili onih ovih skupina mi ćemo pomoći potrošačima ali većina zakona u sebi krije interese korporacije tako na primjer univerzalni punjač Šta to znači? To zvuči se na super. Ne moramo više kupovati odnosno ne moramo više imati deset kablova, sad ćemo imati samo jedan kabl pa ćemo sve puniti. Međutim, zašto je donesen takav zakon? Zato što su proizvođači lobirali jer sada više niti jedan proizvođač ne isporučuje nikakav punjač uz mobitel. Znači, milijardu mobitela će se prodati u sljedećim godinama, 50 eura košta jedan punjač, to je 50 milijardi eura u džepu proizvođača. A to se predstavlja kao super. E pa nije super. Meni bi bilo super da dobijem punjač i s druge strane bi mi bilo super da se ti punjači razvijaju. Znači, mi smo sad u potpunosti zaustavili industrijski razvoj Kablova. To zamislite da je u doba, <gled> u doba Edisona i Tesle a nema, samo istosmjerna struja, gotovo, nećemo mi se zezati, gdje bismo mi bili? Nigdje. Tako je i ovo. Ista stvar je, na primjer, od ovoga kad se govori o da se proizvodi više ne smiju kvanjiti. To zvuči onako super. A šta je to u zapravo? Šta se događa? I to građani vide sad već. Vi kad se prije, kupili veš mašinu televizor i ona vam dođe neispravan. Vi odete u dućan, lijepo kažete im televizor je neispravan, oni kažu da, stvarno je neispravan, izvolite novi. Sad tog više nema. Tog više nema. Vaša perlica ili vaš televizor mogu biti šest mjeseci na popravku. Dakle, vi ste platili proizvod kojeg ne morate mjesecima dobiti. Znači, treba otkrivati istine u svakom zakonu to je ključ A kako općenito vi vidite ulogu europskog parlamenta u eu pa europski parlament je u potpunosti drugačiji od, parla, od svih parlamenata na svijetu i tako i od sabora znači europski parlament ne donosi zakone zakoni se ne donose u europskom parlamentu jedini smo parlament na svijetu u kojem zastupnici ne mogu predlagati zakone Znači ne mogu. U Hrvatskoj pet zastupnika predloži bilo koji zakon, pa ajmo gospodo, kolege, recite jeste ili niste. Znači tamo to ne postoji. Zakoni u Europskoj uniji se uvijek donose u potpunoj tršini i za potpuno zatvorenih vrata. To vam je takozvani trijalog. Zakone predlaže Europska komisija, onda dolaze u odbor Europskog parlamenta, tamo nastaju tisuća amandmana od kojih je ije, je, č, č znači ovi koji se ističu da imaju jako puno amandmana znači to vam je samo ije, ije i onda opet promjene tu ostave je, tamo i je, i tako oni napišu 300 amandmana. A nijedan nema veze s ničim. Nakon toga, tisuća amandmana dolazi na glasanje u Europski parlament iz odbora. Nekad, nekad, dok smo glumili da postoji demokracija, znači do prije tri godine, mi bismo u ponedjeljak glasali o amandmanima i onda bismo se pravili da znamo kako glasi zadnji tekst u utorak, nakon tih par tisuća amandmana. Sada to ne. Mi izglasamo tisuću i nešto amandmana i deset sekundi kasnije glasamo o konačnom tekstu. Vi mislite da postoji itko ko zna kako glasi konačni tekst nitko to ne zna i ne može ni znati mm. i onda svi se hvataju nama su bitne to je ta i ta odredba to nam je bitno. a ostalo niko ne zna kako glasi konačni tekst Onda, nakon toga što mi to kao izglasamo, ide u taj tajni prostor, takozvani trijalog, u kojem jedan predstavnik komisije, ide, ide uh, vijeće ministara, znači odluče svaki ministar iz jedne države i jedan predstavnik Europskog parlamenta, onda se oni tamo nešto kao dogovaraju. I onda oni kažu, ma ne, to što izglasano, ovo je sve, ma, to je katastrofa. Ajmo mi to vratiti na ponovni postupak. Onda to ponovno ide u komisiju, onda oni opet to nama u Europski parlament i onda ja se mi pravimo da mi uopće nismo nešto izglasali. onda mi opet glasamo o tom istom i onda to opet odlazi tamo i onda oni tamo mogu reći, ma ne, to je skroz glupo, ovo neće mi ništa s tim, to se neće ni objaviti, to neće nikad stupiti na snagu ili može reći nakon 3, 4, 5 godina, evo stupilo je na snagu. Onda imate, znači, zakonodavstvo Europske unije se dijeli to što ljudi ne razumiju. Znači, imamo uredbe i odluke to je što je obvezno za svaku državu. Mi ne moramo niti mijenjati niti jedan jedini zakon. Ništa usklađivati. Čim je ta uredba ili odluka donesena u tom takozvanom tajnovitom čudnovatom procesu, ona vrijedi i za Republiku Hrvatsku i sve njezini građane. Imate rezolucije koje kažu vi biste trebali. E, i sad to nikom ništa može, smatra da treba, ne može, može mi jedan zakonodavstvo ili ne može. Dakle, nama je većina svog zakonodavstva donesena u tajnom postupku. Hrvatski sabor je tu neka figura. Ja sam zato i dao ostavku da možemo naše kolegu Dražana Dizdara promovirati u Hrvatskom saboru, a da ja mogu govoriti u Europskom parlamentu, jer ono što se tamo kaže, to čuju stotine milijuna ljudi. E, nekoliko riječi o Hrvatskoj. Što su je donijeli Schengen i euro? Pa euro je donio enormnu inflaciju, kao što je donio u svim drugim državama, znači kad je uveden, to je potpuno jasno. Znači, nestan konkune, mi smo izgubili zadnje obilježje, znači zadnje obilježje državnosti. Država je, znači, vlastito, znači uh, upravljanje donošenje zakona to nemamo, to sam malo prije rekao. Granice, mi granice ne čuvamo. Mi, da, mi smo čuvali granice dok nisu rekli pec, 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 nećete više dobiti ni jednu list, ni jednu centa iz Europskog proračuna, niti ono što ste uplatili ako ne pustite sve migrante da vam prođu kroz državu. Zato što mi želimo probirati najbolje od njih i kad mi njih najbolje proberemo onda ćemo vama vratiti ono što mi ne želimo jer to nam nisu radnici, mi ćemo vama vratiti socijalu i vi ako ih nećete primiti morate platiti 20.000 eura po njoj. Ja smatram da je sto puta bolje da mi platimo 20.000 eura po svakom tom, nego da ih primimo jer će nas koštati svaki od njih stotine tisuća eura kroz razdoblje 10, 15, 20 godina. A gdje vi vidite rješenje sad... problema migracije? A zna se, pa ne možete ući. Da, svi zakoni su jasni. Zakoni su jasni. Ko nelegalno pređe granicu, kaznit će se visokom novčanom kaznom i kaznom zatvora. Znači oni moraju šest mjeseci, svatko ko ilegalno pređe, ide šest mjeseci u zatvor. I izretne mu se kazna e, 3000, 5000, 50000 eura. Znači takvi zakoni su. To je propisano u Republici Hrvatskoj i u svakoj državi. Zašto nijedna jedna država ne drži se svojih propisa? Vi da dođete sa isteklom osobnom iskaznicom na granicu, vi ćete platiti kaznu, garantiram. Moja kolegica suda je platila. Znači istekla za jedan dan osobna iskaznica i ona je u prekrišajnom postupku kažnjena za pokušaj ilegalnog prelaska granica. A ovdje imamo znači, ljudi koji su potrošili 10.000 eura. Niko ne može doći do Njemačke bez 10.000 eura. Nitko. Od tim ljudima taj novac? Ko im je dao taj novac? Ko to financira? a znači, govorimo da su to neki siromasi jel tako a oni nisu mogli doći bez 10.000 tisuća eura koji krijumčar će vas uzeti da vas najkraću rutu preveze bez 2.000 eura to ne postoji znači toga nema znači mi nemamo zakonodavstvo nemamo granicu i imali smo monetarni suverenitet znači monetarni suverenitet i to smo sad izgubili ušli smo u euro a euro je nepostojeća valuta. Znači, Euro a svi ono misli, ovo štanca se euro. Ne, euro je kao bitcoin. On je samo u nekim nulama na računalima, proizvodi ga se u neograničenim količinama i, i gdje smo mi sad? Znači, Evropska unija se zadužila. Pazite kako oni nazovu genijalno. Na, nazovu različite projekte. Next generation Evropska unija. To je plan, kao, za sljedeću generaciju. A u stvarnosti, Evropska unija i sve države članice zadužile se kod privatnih banaka za 1700 milijardi eura. 1700 milijardi eura. Je li taj novac utrošen razvojno? Ne. A, to je za kanalizaciju, za cestu. Znači, utrošen je novac za nešto što ne donosi novi novac. Znači, mi smo uzeli ogroman dug, a od tog novca nismo uspjeli ništa zaraditi. To je kao kad... Znači, prošan građan želi kupiti auto. I sad on potroši 30.000 eura za auto. Ako mu je za osobne potrebe da se 10 minuta vodi do posla, bače novac. Ako mu je da s njim vozi taksi, onda taj novac donosi. I onda on neće biti u problemu. Znači, tako vam je ovdje. Sav taj novac je otišao u neproduktivne stvari. Znači, nikakvi razvoj, nikakve tvornice, ništa, ništa, ništa. Sljedeće pitanje, povezat ćemo dva u jedno. Kako gledate na nedavne masovne prosvjete poljoprivrednika i u skladu s tim, odnosno vezano uz to jesu li europske zelene politike održive? Pa europske zelene politike su sve lažne, znači nijedna se ne bazira niti na jednoj jedinoj činjenici. Današnji zeleni su, znači i, i u Hrvatskoj znači možemo i, i tako i vani možemo u ovoga Španjolskoj, u Srbiji, svugdje drugdje gdje postoji taj Sorošev projekt. Znači to su ljudi koji nisu nikad u životu niti pošišali travu u vrtu niti zasadili jedno drvo. Znači, to je ono, znači, dječica koja bi se igrala politike. I samo parole. Nigdje nikakvih činjenica. Ali pojedini korporacijama to odgovara i zato oni guraju, guraju te agende. Znači, kao uništenje autoindustrije. Sad vidimo šta se znači. Kinezi će nas preplaviti. Preplavili su nas mobitelima, kompjuterima, Svime sad će nas preplaviti automobilima. Kome je to u interesu? To je možda za neku drugu temu. Dakle, zelene politike žele ugasiti poljoprivredu u svim državama. I to im je cilj i oni će to napraviti u roku 5-6 godina. U nizuzemskoj, gdje su, gdje su prosvjedi već godinama, to desetine tisuća poljoprivrednika tamo, a tamo su poljoprivrednici iznimno bogati. Znači tamo bez traktora 300.000 eura i kombajna 500.000 eura ne postoji domaćinstvo. Jer oni nisu kao u Hrvatskoj dijelili pet sinova pa podijele, pa podijele, pa podijele, pa na kraju svako ima vrtmo stane umjesto 10 ili 15 hektara. Znači tamo su poljoprivrednici ekstremno bogati i njima se želi zabraniti bavljanje poljoprivredom. To ide do te razine do te razine da su donijeli zakon u kojem jedna građevina ne može biti izgrađ, odnosno izdana građevinska dozvola niti ništa u nizozemskoj dok se toliko i toliko zemlje ne oduzme poljoprivrednicima znači to su zakoni o konfiskaciji znači oni žele oduzeti poljoprivrednicima zemlju i kao pretvoriti u šume jel oni kao CO2, ovdje se radi o dušiku. U Hrvatskoj je bila priča sa svinjama. Znači, svinjska kuga. Znači, dok u drugim državama, kad imate svinsku kugu potvrđenu, onda imate deset dana, ne smijete imati svinje. U Hrvatskoj su se ubile većinom potpuno zdrave svinje. Potpuno zdrave svinje i ljudima je zabranjeno godinu dana da drže svinje. Zašto godinu dana? Zato što se zna da niko nakon godinu dana se više neće baviti poljoprivredom. Nekoliko puta sam rekao u Europskom parlamentu, jedini zadatak i jedina uloga vas poljoprivrednika u poljoprivrednim i zelenim tranzicijama je da nestanete. Želi se da svega nekoliko korporacija proizvodi hranu, a nakon toga će tih nekoliko korporacija ući u jednu korporaciju, a to znamo, to su Black Rock i Vanguard, koje su međusobni vlasnici, koje su bogatije od cijelog svijeta. Znači, od cijelog svijeta su bogatije dvije kompanije, odnosno jedna kompanija. Tu kompaniju vodi kao i svaku drugu jedna osoba. Ko je ta osoba? Mi to ne znamo i ne možemo i nikad nećemo saznati, jer su sve velike američke kompanije i fondovi osnovani u Deliveru. Deliver je država Joe Bidena. To je najveća offshore točka na kugli zemaljskoj. Znači, oni govore neka kajmanska otoća i tako, djevičanski, pa to je presmiješno. Znači, sve svjetske muljaže idu preko Delevera. U Deleveru ne postoji da vi, možete... znači izvadi sudskog registra, vam ne sadrži niti jedan jedini podatak, niti koji je upisan kao direktor. Ništa, apsolutno ništa. Ja sam platio za nekoliko američkih kompanija izvatke po 190 dolara. Nije to kao u Hrvatskoj, gdje vi znate <kuh> i ko je direktor i s čim je on povezan. Nikakav podatak. U državi Delever. <kuh> se plaća porez u iznosu od 300 dolara. Znači, fond koji je, ovi koji su teški, znači zadnji podatak, 24 trilijarde ili bilijuna dolara, ne milijardi, trilijuna, plaćaju porez samo 300. Znači, Facebook plaća 300 dolara, Google plaća 300, Amazon plaća 300. Sve te kompanije plaćaju ukupni porez u iznosu od 300 dolara. <laughs> sljedeće pitanje je proširenje Europske unije kakav je vaš stav pa proširenje je vrlo jednostavno znači njega bi povezao znači sa tom pravom jednoglasnošću znači ukidanje jednoglasnosti šta znači za hrvatske građane znači to je, to je, onaj, kada to učinimo, kad ukinu jednoglasnost, a naravno da budu, mi postajemo doslovce socijalistička federativna republika Jugoslavija, samo ne, imat ćemo mi neke naše ustaviće i to, ali mi ćemo u stvarnosti biti pokrajine e sada znači ukidanje jednoglasnosti jedno na jednom primjeru znači ovako mi bismo sada mogli prilikom ulaska na primjer republike srbije zahtijevati isplatu ratne odštete ne mi vam nećemo dati suglasnost dok vi nama ne isplatite ratnu odštetu pa i njemačka je plaćala svi koji su napali druge države su platili ratnu odštetu to je normalno u pravu platiti odštetu državi koje si napao e sada znači tako je slovenija uvjetovala sa piranskim zaljevom crte i tako dalje rješavanje tog pitanja kad se ukine jednoglasnost ne samo da mi nikad više nećemo imati priliku tražiti od srbije znači plaćanje ratne odštete nego s obzirom da je već proteklo deset godina u kojima smo mi bili više novaca povlačili iz europskih fondova nego što smo uplaćivali mi ćemo sada dobivati manje i mi ćemo u biti našim novcima financirati gospodarski razvoj Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Evo, ostali su nam još dvije minute do kraja. Ja predlažem da to ostavimo za završeno obraćanje biračima. Zbog čega, kako biste ih pozvali da glasaju za vas i mislite li da je uopće važno da izađu na birališta a građani znači, su sve svjesni šta znači Europska unija i da Europska unija može biti dobra i loša. Kao i bilo koja unija, kao bilo koje carstvo. Trenutno, Europska unija kao ideja je odlična ideja, ali sa ovim vodstvom, znači, uništit će, uništit će nacije, države i sve. Mi smo, nažalost, ostali jedina prava suverenistička opcija, znači vidimo da ove druge nisu nikakve suverenističke opcije, da je domovski pokret odmah otišao sa najvećim globalistom koji postoji, to je Andrej Plenković, znači Andrej Plenković, Ursula von der Leyen, Trudeau, Kanada, to su isti ljudi. To su iste lutke koje su oni doveli na vlast. Mi smo jedini, imamo priliku osvojiti dva mandata, što će nam dati veliki vjetar u leđa za izgradnju najjače suvereničke stranke u Republici Hrvatskoj. Idemo nakon toga na predsjedničke izbore. <kuh> i pozivam birače da nam daju podršku, znaju nas, prate nas deset godina, deset godina ne odustajemo ni Ivan Vilibor Sinčić, ni Ivan Lovrinović, ni ja i sada su nam se prodružili još i brojni županijski vijećnici, znači bit ćemo velika jaka stranka, izađite dajte nam podršku, nemojte za, da za tisuću ili dvije glasova izgubimo drugi mandat kao što je to bilo 2019. Hoćete li ostati neovisni? A neovisni ostajemo za početak sigurno, sigurno, a onda počnemo vidjeti. Evo, poštovani slušatelji, čuli ste predstavljanje vodećeg kandidata liste Pravo i Pravda, gospodina Mislava Kolakušića. Hvala vam lijepa. Hvala vama na pozivu. Europski izbori 2024. predstavljanja kandidata.